Konferencija tradicionalno okuplja međunarodne istraživače, a ove godine njih 51 iz 11 zemalja. Cilj je interdisciplinarno raspraviti neke od gorućih pitanja koja se tiču budućnosti Europske unije tijekom i nakon pandemije koronavirusa. Obzirom da je pandemija koronavirusa jedan od najvećih izazova s kojima se Europska unija susrela od svoga osnutka, evo i sami svjedočimo brojnim problemima, poteškoćama od otežanog prelaska granice, neredovite dostave roba iz drugih država članica i tako dalje. Jel, niz problema koji su se pojavili pandemijom koronavirusa, a koji ograničavaju, rekao bi, kako temeljne tržišne slobode u Europskoj uniji, tako i prava i slobode građana. S obzirom na epidemiološke mjere, konferencija se održava u hibridnom modelu, dijelom uživo s 15 sudionika, a dijelom online putem platforme Zoom. Danas se odvijaju plenarna izlaganja gdje će biti svi sudionici konferencije skupa, a sutra se izlaganja odvijaju kroz 8 sesija po pojedinim područjima prava Europske unije, tako da evo svako zainteresiran može pogledati program i odlučiti što bi htio poslušati. Ima zaista niz zanimljivih tema. Dodatne informacije kao i cjelokupni program može se pronaći na mrežnim stranicama Pravnog fakulteta u Osijeku, gdje se nalaze i direktni linkovi za pojedine teme. Također, sva izlaganja sudionika objavit će se u zborniku radova EU and Comparative Law Issues and Challenges.